Izveštavali smo puno o ljudima koji su korisnici zajamčene minimalne naknade. Jedna od priča bila je upravo ona kako mnogi od njih namjeravaju odustati od te socijalne naknade zbog zabilježbe koja bi bila upisana na njihovu imovinu. Ovo je jedan od takvih primjera nakon kojeg je ministarstvo i nadležni ministar ipak objavio kako se odustaje od zabilježbe na imovinu onih koji su korisnici zajamčene minimalne naknade. Ovo je tužna priča o Miću Misulinu, čovjeku koji živi u Brđanima. To je za mene bilo u tom trenutku onako nisam mogao da... iznenađenje bilo jednostavno i onda sam ja rekao, ja sad ne mogu to da odlučim, da vam kažem. Ona je došla kod mene u 8. mjesecu te godine ovdje kući sa kolegicom i rekla, zašto nisam došao tamo, sada ćeš, ovo je zadnje, ili ćeš potpisati ovo, u slučaju, ako ne želiš potpisati to, normalno mi ne tiramo, ako ne želiš potpisati to, bit će ti ukinuta minimalna naknada. I došao sam tamo i rekao sam joj, dolazim ovdje, ali teškog srca, teške duše, ja ću potpisati to. Znači, potpisat ću to jer nemam drugog izlaza. Jer imam 63,5 godine, znači nemam primanja, ne mogu ništa da prodam, ne mogu da dalje živim bez prihoda. Ja sam znači stavljam pred zid 132,90 €. Da. Tome od kog sam potpisao to, to me muči malte ne svaku večer, tako da ja zasuti ne mogu. Ja se sam preispitujem sam sebe, da li sam ja pogrešio, da li sam ja, šta će biti dalje, da li će moji brati i ostali meni to zamjeriti i kako će se to odvijeti dalje sa njima, da li će oni imati problema s obzirom da je to njihova isto djedovina. Ovisio sam o doktorima, imam nenormalne izdatke što se tiče liječenja. Svaki mjesec moram da idem na najmanje po jedan pregled. Kod očnoga moram ići svaki mjesec, jer imam problema sa očima, sa okom, ovim što ne vidim. Ovo je samo jedna od tužnih priča sugrađana koji žive oko nas. Mićo Misulin iz ove priče nema pravo na zajamčenu minimalnu naknadu ili ono što se zove nacionalna mirovina. Razgovaramo u studiju Novog dana sa Albinom Marić iz Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje o ljudima koji imaju pravo na ovu zajamčenu minimalnu naknadu i stanje u sustavu i naravno njihova prava. Dobar vam dan, dobrodošla. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala što ste me pozvali. Vezano uz ovaj prilog, koliko sam shvatila, žao mi je jako gospodina, ovo što zajamčena minimalna naknada, to je pravo koje je priznato u sustavu socijalne skrbi, a vezano, ako pitate za nacionalnu naknadu koja se ostvaruje kod Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje prema Zakonu o nacionalnoj naknadi za starije osobe. Dakle, ako je neko korisnik, ali vi, koliko sam shvatila iz priloga, čovjek nije korisnik zajamčene minimalne naknade, to je da je korisnik, to je razlog zbog kojeg razloga ne može ispunjavati na nacionalnu naknadu za starije osobe. Isto tako iz priloga sam shvatila da gospodin ima, da je rekao 63,5 godine. Jedan od osnovnih uvjeta za ostvarivanje prava na nacionalnu naknadu je da se radi o hrvatskom državljaninu koji ima 65 godina života i koji ima neprekidno prebivalište u trajanju od 20 godina neposredno prije podnošenja zahtjeva. Upravo smo izabrali ovaj primjer zato da vidimo zapravo kako postoje naši sugrađani koji, nažalost, žive vrlo teško, nemaju mogućnosti
za ostvarivanje neke od naknada, jedna od njih je i upravo ova zajamčena minimalna naknada ili nešto što se zove nacionalna mirovina. Podaci koje imamo je da ovu nacionalnu naknadu za starije osobe ili ono što se kolokvijalno zove nacionalna mirovina sada ostvaruje pravo 6592 korisnika. Tako je, ovaj mjesec, znači za ožujak, u travnju, sada 17. travnja, je isplaćeno, dobilo je nacionalnu naknadu za starije osobe, 6592 korisnika. Ipak u najavi kada se pripremalo ovo, činilo se da će ipak time biti zahvaćen puno veći. Pa je, da, to su, radile su se mi u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje. Prvenstveno utvrđujemo i ocjenjujemo sve uvjete propisane zakonom. Ovo, tako da ne mogu sad govoriti točno, ali jesu, bili su predviđeni puno veći brojevi. Sada govorimo o ovom broju da je isplaćeno 6592 korisnika. 14907 je ukupno od početka primjene zakona podneseno zahtjeva. Od toga vidimo da je veliki broj donesen i negativnih rješenja. Eto, upravo u tome, o tome bismo i progovorili par riječi. Dakle, trostruko je više zahtjeva bilo nego što je odobreno zapravo ovih nacionalnih mirovina. Da još jednom prođemo kroz zapravo ta pravila, tko ima pravo na nacionalnu mirovinu. Dakle, da nije korisnik mirovine niti osigurenik u obaveznom mirovinskom osiguranju. Da, znači mi moramo imati tko može ostvariti pravo na nacionalnu naknadu. To su zakonom propisanje i način i uvjeti da bi se ostvarilo to pravo. Znači, uvjeti moraju biti kumulativno, ovo što smo rekli, da ponovimo, 65 godina života, 20 godina neprekidno prebivalište i državljanin Republike Hrvatske. Osim toga, to su opći uvjeti, ali moraju postojati, biti ispunjeni kumulativno i posebni uvjeti. Posebni uvjeti da nije korisnik mirovine, da nije podnositelj zahtjeva, znači da nije osiguranik u obveznom mirovinskom osiguranju, ovo što smo rekli da nije korisnik na zajamčenu minimalnu naknadu prema propisima o socijalnoj skrbi. Nadalje, da prihod podnositelja, odnosno članova njegova kućanstva, ne prelazi iznos mjesečno, ovaj iznos svotu nacionalne naknade koja je ujedno i dohodovni cenzus. Ona vam je sada usklađena od 1.1.2023. i iznosi 120,71 euro. Odnosno, ako je lakše vašim gledateljima, 909, makar je službena valuta euro, 909,49 kuna. Imamo još par tih uvjeta, sad ne znam da li vam je to, znači da nema stalni smještaj prema propisima. Što su bili najčešći zahtjevi, recimo tri najčešća zahtjeva zbog kojih ljudi koji su podnijeli zahtjev nisu uspjeli ostvariti? Znači, najčešći razlog odbijanja, to ste mislili, odbijanja prava na nacionalnu naknadu. Prvi je, to je prihod članova kućanstva, odnosno podnositelja zahtjeva, nekad to se može raditi o samo podnositelju koji živi sam. Nadalje vam je to prebivalište u Republici Hrvatskoj i isto ostvareno pravo na zajamčenu minimalnu naknadu. Dakle, znači, treći po redu je razlog odbijanja. Ovo o čemu govorimo. Zašto se ili koji je razlog zbog kojih se ljudi, ako se odlučuju za odricanje od ove zajamčene minimalne naknade da bi zapravo ušli u sustav nacionalne naknade za starije? Pa to bi sad trebalo vidjeti, znači mi imamo sad ovaj broj ovih korisnika koji u Hrvatskom zavodu koji podnose zahtjev, a ovaj, to bi sad trebalo možda vidjeti razlog zašto i kod centra za socijalnu skrb, odnosno prema propisima kojima je priznato ovo pravo, zašto ljudi ipak izaberu zajamčenu minimalnu. Možda naknadu. Jedan od razloga, pa da vas odmah pitam, dakle, to je bila jedna velika tema kojom smo se bavili. Dakle, korisnici zajamčene minimalne naknade su bili upisivani, odnosno njihova imovina se upisivala kao zabilježba u Ministarstvu socijalnog rada. Da li se za ostvarivanje nacionalne naknade za starije osobe isto tako
zabilježi ili bilježi bilo kakva imovina koju ne, oni eventualno... Ne, za ovo ostvarivanje prava za nacionalnu naknadu, to što smo nabrojali, uh-huh. to bitni su ti uvjeti, ne zabilježbe, ali jedna sitnica koja je možda vezano za nacionalnu naknadu, do sad naši korisnici nisu imali pravo na zdravstvenu zaštitu. Znači, korisnici nacionalne naknade nisu mogli biti zdravstveno osigurani. Sada je od sada travnja, znači je zakon o obveznom zdravstvenom osiguranju koji to predviđa i nekad su naši, kada su razmišljali podnositelji zahtjeva da li bi se odlučili na nacionalnu naknadu, možda im je, čak su izabrali i neki manji prihod, baš iz tog razloga jer nisu imali pravo na zdravstvenu zaštitu. To je sad promijenjeno, evo. Zašto se onda na kraju nije uspjelo u tom nekom ideji i zahtjevu koja se napominjala da bi barem 20.000 ljudi u Hrvatskoj trebalo ostvariti pravo na ovu nacionalnu mirovinu ili nacionalnu naknadu za starije osobe, i ono što je možda važno, hoće li se nešto u ovim pravilima mijenjati eventualno? Pa ovo što se tiče ovih, to rade, mi imamo svoje, zapravo zavod vodi statističke podatke, imamo. I zašto je nešto, to neko ko se bavi s tim, mi utvrđujemo relevantne činjenice za priznanje u upravnom postupku, za priznanje prava na nacionalnu naknadu, a ovi podaci koji su jako različiti, odnosno manji je broj korisnika od predviđenih, to su rađeni na temelju javnih podataka i jednostavno ne mogu reći sad točan odgovor zašto je došlo do tako manjeg. Ja koja radim u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje, jer mi se bavimo isključivo provođenjem zakona. Da. Kad bi se nešto mijenjalo, adresa bi bila zapravo ministarstvo. Tako je. Ima li ili u ovom trenutku naznaka da se namjeravaju mijenjati pravila za ostvarivanje ove nacionalne naknade? Pa u planu zakonodavnih aktivnosti Vlade Republike Hrvatske za ovu godinu je i zakon o izmjenama i dopunama zakona o nacionalnoj naknadi, i kada bude na savjetovanju, zainteresirana javnost moći će dati svoje prijedloge. Evo, i mi se nadamo da će ti prijedlozi biti usvojeni od strane ministarstva. Dakle, priprema se promjena zakona. Recite nam samo za kraj, kad govorimo o ovim isplatama, zanimljivo, od ovih 6592 korisnika, 64% je žena, dakle da, puno više korisnika. Pa kad je zakon inače i prije nego što, kad je stupio na snagu, mi smo i predviđali da je to znači za ruralna područja i da će biti zapravo više žena, jer u tim i područjima žene nisu možda ostvarile radni staž. Tako da je tu iz tog razloga i predviđeno da će biti više žena. To je možda obitelj gdje je radio češće muškarac nego žena. Tako da imamo skoro duplo više korisnika žena nego muškaraca. Hoće li se mijenjati i iznos ove naknade koji je zaista skroman, bez obzira što je nekima jedini izvor prihoda? Da, naravno. Ja vam sad kažem, nadam se ublažavanju uvjeta. Naš Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje provodi zakone, a to je pitanje za nekog ko donosi zakone. Hvala vam puno na svim ovim informacijama. Nadam se da su naši gledatelji dobili i neke dodatne informacije o ovim pravima. Kratko, samo svi oni koji još možda razmišljaju, a nisu ostvarili pravo, koja je adresa i mogućnost da se krene u ostvarivanje, znači, ili barem zahtjev za ostvarivanje prava? U svako vrijeme ovi uvjeti koje sam nabrojala, može se podnijeti zahtjev. On se može podnijeti osobno u područnoj ustrojstvenoj jedinici Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Može osobno, može putem
preporučeno putem pošte i može elektroničkim putem u sustavu e-građani. Također, infotelefoni su javni na našoj stranici Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Za sve informacije smo na raspolaganju, tako da ako nešto postoje neke nejasnoće, pitanja, mogu nam se javiti. Hvala vam puno na svim ovim informacijama. Pratit ćemo i dalje sve detalje oko ove naknade za starije osobe. Za sada hvala vam što ste Hvala vama što ste me pozvali.